domaći žuti iz Đakova i sastav Umaga kao dvije najbolje momčadi lige u dvorani u Đakovu dočekani su u nezapamćenoj atmosferi do kraja ispunjenih tribina. 1500 gledatelja okupilo se na derbiju prve lige, a publika je time pokazala kako je Đakovo pravi rukometni grad. Domaćin je pobjedio u derbiju rezultatom 28-24 i tako preuzeo vodeće mjesto na ljestvici. Susret je cijelo vrijeme bio izjednačen, vođen odličnom atmosferom u dvorani. Gosti su imali prednost u prvom dijelu od jednog pogotka, no Đakovo se vratilo u završnici i preokrenulo omjer na 12-10 i tim se rezultatom otišlo na poluvrijeme. U nastavku utakmice slična igra, s tim što su plavi u 39. minuti uspjeli napraviti seriju od 4 pogotka i povesti sa 2 razlike, no Đakovo se vraća, preokreće rezultat u sjajno navijanje gledatelja i više Umag to nije mogao stići. Do kraja je bilo plus 4 za domaće, a moglo je i više. Najbolji strjelac utakmice bio je desno krilo Đakova Ivan Kovac sa 10 pogodaka. Kapetan Barberić je zabio 7, no vrijedi istaknuti odličnog vratara Đakova Martina Juzbašića koji je skupio 12 obrana. Kod gostiju najbolji je bio Đakovčanin u dresu plavih Tomislav Bošnjak sa 7 pogodaka. Teška utakmica za igrat, pogotovo nama. Vidjelo se da je možda i Kruni malo ruka zadrtila kod prvog penala, to je normalno. Ja sam na posljedku prvi šut fulo, ali poslije kako je išla utakmica, tamo atmosfera dalje nosila. Nije lako igrati, ali morali smo se priviknuti, bili smo spremni na to i ne znam, dali smo sve od sebe. Nijanse su neke odlučile, bodovi su ostali tu. Krenuli smo malo čak i usporeno, nije nam takav bio dogovor, ali uspjeli smo se u daljem toku utakmice dići. Malo podići i obranu, Juzba se razbranio i evo, na kraju u drugom poluvremenu smo ih uspjeli slomiti. Onda bi pohvalio ovu đakovačku publiku koja se odazvala u jako velikom broju. Jako teška utakmica, znali smo to i prije samog početka da će biti teška. Malo smo ušli u grču u prvom dijelu prvog poluvremena, ali kasnije malo kad su se noge zagrijale, onda je to polako sve sjedalo na svoje mjesto. Đakovo je sada prvo na ljestvici sa 9 pobjeda i jednim porazom, a u sljedećem 11. kolu u Osijeku se igra slavonski derbi između Osijeka i Đakova. S ovakvom igrom, atmosferom i brojnosti publike, ali prije svega organizacijom utakmice, odnosno sjajnim radom uprave, Đakovo zaslužuje igrati u najelitnijem rukometnom rangu.